Postoje trenuci u životu kada shvatimo koliko zapravo vrijedi obiteljska ljubav. Ili koliko ona zapravo ne vrijedi ništa. Ovo je priča o Ani Kovač, ženi koja je cijeli život igrala ulogu savršene kćeri, savršene sestre i savršene članice obitelji. Ženi koja je uvijek bila tu za sve. Ali kada je stigao njezin veliki trenutak, njezin dan, nitko od njih nije bio spreman napraviti 2 sata vožnje kako bi bio uz nju. A onda su, mjesec dana kasnije, počeli zvati. Paničari, očajni, ljuti, jer nisu mogli prihvatiti istinu. Ime mi je Ana Kovač i imam 35 godina. Živim u malom gradu u Kaliforniji, 1,5 sata vožnje od Los Angelesa, u kući s 3 spavače sobe koju sam kupila prije 3 godine. Radim kao medicinska sestra u lokalnoj bolnici, smjene su teške, ali plaća je pristojana, a život je miran, ili je barem bio. Sve se promijenilo u subotu, 13. ožujka. Sjedila sam u dnevnoj sobi sa svojim zaručnikom, Markom. Planirale smo vjenčanje za kraj travnja, nešto jednostavno, intimno. 50 gostiju, vikend u planinama, lijepa mala kuća s pogledom na dolinu. Ništa luksuzno, samo naše. Napokon nešto naše. Marko je bio na podu, pažljivo pregledavao popis gostiju koji smo sastavili tjedan dana prije. Bio je strpljiv, razuman, onakav kakav je uvijek bio. I bio je zabrinut. Sjećam se što mi je rekao. Anu, jesi li sigurna da bi tvoja obitelj trebala biti na ovom popisu? Znaš kakvi su. Ne želim te vidjeti povrijeđenu. Pogledala sam ga, pokušavajući se nasmiješiti. Naravno da trebaju biti. Oni su moja obitelj. To je jednom u životu. Doći će. Marko je samo kimao. Nije htio raspravljati. Poznavao ih je. I znao je. Sljedeći dan, u nedjelju, moj telefon je zazvonio. Bio je to moj otac. Ana, ovaj vikend svi idemo u New Jersey. Tvoja sestra ima otkrivanje spola. Dolazimo svi. Bit će veliko slavlje. Blijedo sam se nasmiješila, iako ga nije mogao vidjeti. To je lijepo, tata. Čestitam Mariji. Hvala i dušo. Znaš kako je važno biti uz obitelj u tim trenucima. Prestala sam disati na trenutak. Htjela sam reći nešto. Htjela sam pitati jesam li ja ikada bila važna u tim trenucima. Ali nisam. Samo sam rekla, naravno, tata, uživajte. Spustio je slušalicu i ništa više. Dan kasnije saznala sam detalje. Cijela obitelj je preletjela iz Kalifornije u New Jersey, 15 saveznih država. Otac, majka, brat Ivan s obitelji, sestričine prijateljice, tetke, rodbina, koja se vidi jednom godišnje na Božić. Svi su bili tamo. Svi. Moja sestra Marija bila je trudna s blizancima i to je, naravno, bio događaj desetljeća. Organizirala je otkrivanje spola kao da priređuje kraljevsko vjenčanje. Ružičasti i plavi baloni. Torte s iznenađenjem unutra. Fotografkinja angažirana s 3 tjedna unaprijed. I obitelj je letjela preko pola kontinenta kako bi prisustvovala. Gledala sam slike na Instagramu dok sam sjedila sama u svojoj kući, u smjeni noćne sestre koja se upravo završila. Vidjela sam lica majke, oca, brata. Svi su bili sretni. Svi su bili tamo. Svi smo se grlili. I bilo je divno. A ja sam bila samo odsutna. Nije me zvala. Nije me pitala hoću li doći. Marija i ja nismo bile jako bliske, ali to nije bio razlog. Razlog je bio jednostavan. Ja nisam bila važna. Ne za njih. 3 dana kasnije nazvala sam majku. Pokušala sam biti opuštena. Mama, naše vjenčanje je za 5 tjedana. Poslali smo pozivnice prije 2 mjeseca. Hoćete li doći? Tišina. Onda njezin glas. Anu, znaš da jako želimo, ali to je 2 sata vožnje. Tvoj otac ima problema s leđima. Brat radi. Marija će možda roditi uskoro. Ne znam, hoćemo li moći putovati. 2 sata vožnje, mama. 2. Letjeli ste 15 država prije 2 dana. Duža tišina. To je bilo drugačije, Ana. To je njezina djeca. Razumjela bi to da imaš svoje. Spustila sam slušalicu. Nisam plakala. Nisam vrištala. Samo sam znala. Znala sam da neću plakati, jer to ne bi ništa promijenilo. Marko je ušao u sobu i vidio moje lice. Što je bilo? Neće doći. Sjeo je pokraj mene. Nije govorio. Samo me držao. I u tom trenutku shvatila sam nešto važno. Moja obitelj nikada nije bila tu za mene. Uvijek sam bila tu za njih.
Kada je mama bila u tim teškim danima, ja sam bila tamo svaki dan. Kada je brat izgubio posao, ja sam mu posudila novac. Kada je Marija trebala nekoga tko će čuvati njezinu djecu prije godinu dana, ja sam uzela slobodne dane. Ali kada sam trebala njih, ništa. 2 tjedna prije vjenčanja nazvala sam oca. Tata, posljednji put pitam, hoćete li doći na moje vjenčanje? Anu, nemoj biti sebična. Znaš da želimo, ali jednostavno ne možemo. Sebična. Da, Mariji treba podrška. Ona nosi blizance. To je teško. Ne možemo se sada opterećivati tvojim stvarima. Moje stvari. Moje vjenčanje je bilo moje stvari. Spustila sam slušalicu i obrisala lice. Marko me gledao. Što ćemo sada? Nisam znala, ali znala sam jedno. Oženiti ćemo se, bez njih. I bit će prekrasno. I bilo je. 29. travnja. Marko i ja smo se vjenčali u planinama, okruženi prijateljima, ljudima koji su zaista marili. Bilo je 50 ljudi. Bilo je sunca. Bilo je smijeha. I bilo je savršeno. Nitko iz moje obitelji nije došao, ali nisam bila sama. Mjesec dana kasnije stiglo je. Ponedjeljak, 31. svibnja. Budim se u 6 ujutro. Telefon vibrira bez prestanka. Prvo je bila 1 poruka. Onda 3, onda 10, onda pozivi. 215 dolaznih poziva. Poruka i glasovnih poruka. Svi od njih. Otvarao sam prvu poruku. Od majke. Ana, nazovi me odmah. Ovo je hitno druga poruka. Od oca. Zašto ne odgovaraš, treba nam tvoja pomoć 3. Od brata. Ana, ovo nije šala. Moraš nam pomoći 4. Od Marije. Molim te, Ana, hitno je. Ruka mi je drhtala. Što se dogodilo? Jesu li povrijeđeni? Je li netko u nevolji? Nazvala sam majku. Mama, što se dogodilo? Jeste li dobro? Ana, hvala Bogu. Slušaj, tvoja sestra treba pomoć. Rađa danas, mora u rodilište. Ali nemamo tko će čuvati njezinu kćer Emiliju. Trebaš doći odmah. Hitno je. Stajala sam tamo, držeći telefon. Ne mogući vjerovati što čujem. Šutjela sam predugo. Ana, jesi li tamo? Čuješ li me? Čujem te, mama. Pa što je? Hoćeš li doći? Duboko. Sam udahnula. Ne. Tišina. Što si rekla? Rekla sam ne. Neću doći. Ana, ovo je hitno. Tvoja sestra ide roditi. Ne možeš joj okrenuti leđa. Mogu i hoću. Prestala sam disati na trenutak. Ispustila sam slušalicu. Telefon je zazvonio ponovno prije nego što sam uspjela staviti kavu na stol. Ovaj put je bio otac. Nisam odgovorila. Onda brat Ivan. Nisam odgovorila. Onda Marija. Nisam odgovorila. Marko je ušao u kuhinju. Još uvijek. U pidžami, kosa raščupana od spavanja. Pogledao me je i odmah je znao. Oni? Kimnula sam. Što žele? Da dođem čuvati Emiliju jer Marija rađa danas. Marko je samo odmahnuo glavom. Naravno da žele. A zašto ti? Jer sam ja uvijek tu. Jer sam ja ta koja rješava probleme. Jer sam ja rezervna opcija. On je sjeo pokraj mene i stavio ruku na moju. Što si im rekla? Rekla sam ne. Dobro. Držimo se toga. Ali telefon nije prestajao. Svaki put, kada bi zvonilo, osjećala sam grč u želucu. Svaki put kada bi stigla nova poruka, srce bi mi brže zakucalo. Ne od straha, od ljutnje, od godina sakupljene boli koja je konačno izbila na površinu. Otvorila sam glasovnu poruku od majke. Ana, ne razumijem zašto se tako ponašaš. Tvoja sestra te treba. Obitelj te treba. Ne možeš biti tako sebična. Znamo da si ljuta zbog vjenčanja, ali to je prošlost. Moraš biti odrasla osoba i pomoći. To je ono što obitelj radi. Obrisala sam poruku. Sljedeća je bila od oca. Anu, ovo ponašanje je neprihvatljivo. Ne znam što ti se dogodilo, ali moraš doći. Marija ne može sama. Emilija je dijete. Treba nekoga tko je poznaje. Nemoj nam okretati leđa ovako. Obrisala sam i tu. Onda je stigla poruka od Ivana. Sestro, znam da smo zabrljali s vjenčanjem, ali molim te, nemoj to prebacivati na Mariju. Ona nije kriva. Treba te. Djeca te trebaju. Nemoj biti takva. Takva. Kakva? Osoba koja više ne želi biti gazena? Osoba koja više ne želi biti nevidljiva? Ugasila sam telefon. Marko me gledao. Osjećaš li se dobro? Ne, ali bit ću. Tog dana sam otišla na posao. Radila sam popodnevnu smjenu u bolnici od 2 do 10 navečer. Posao je bio naporan, ali bar mi je dao mir. Dok sam bila tamo, nisam morala razmišljati o njima. Ali tijekom pauze u 6 navečer upalila sam telefon.
Greška. 137 novih poruka. 15 propuštenih poziva. 11 glasovnih poruka. Otvorila sam prvu poruku od tetke Lucije, majčine sestre. Anu, tvoja majka me nazvala i ispričala što se dogodilo. Ne mogu vjerovati da si tako sebična. Tvoja sestra rađa i ti joj okrećeš leđa. Sram te bilo. Odgojena si bolje od toga. Zatvorila sam poruku. Sljedeća je bila od bratića Marka. Ana, ne znam koja ti je, ali ovo nije u redu. Obitelj je obitelj. Moraš biti tu. Marija bi bila tu za tebe. Bila bi. Kada? Kada je bila? Otvorila sam glasovnu poruku od Marije. Glas joj je bio tih, drhtav, kao da plače. Ana, molim te, ne razumijem zašto mi to radiš. Znam da smo zabrljali s vjenčanjem, ali molim te, nemoj to raditi mojoj kćeri. Ona nije kriva. Treba nekoga. Mama i tata ne mogu. Imaju posla. Ivan radi. Nitko drugi nije dostupan. Molim te, dolazim u rodilište za sat vremena. Samo ovaj put, molim te. Zatvorila sam poruku i osjećala kako mi suze pritišću oči. Ali nisam zaplakala, jer znala sam da ako popustim ovaj put, opet će se dogoditi. I opet. Vratila sam se na posao i završila smjenu. Kada sam stigla kući u 10:30 navečer, Marko me čekao s toplim čajem i dekicom. Kako je bilo? Teško, ali izdržala sam. Dobro, ponosan sam. Na tebe. Sjedili smo zajedno na kauču, u tišini, dok sam srkala čaj. Ali mir nije dugo trajao. U 11:15 telefon je ponovno zazvonio. Ovaj put sam odgovorila. Bio je otac i bio je bijesan. Ana Kovač, dosta je. Ne znam što ti je, ali ovo je zadnje. Tvoja sestra je u rodilištu, rađa, i ti nisi došla pomoći. Kako se usuđuješ? Držala sam telefon dalje od uha, ali čula sam svaku riječ. Svaki decibel bijesa. Tata, smiri se. Nemoj mi govoriti da se smirim. Ti si sebična, nezahvalna, bezdušna. Mama i ja smo te odgojili bolje od ovoga. Što ti je? Prestala sam disati. Onda sam, vrlo polako, vrlo tiho je rekla. Tata, jeste li vi i mama došli na moje vjenčanje? Tišina. Što to ima veze s ovim? Sve ima veze. Jesmo li pričali o tome zašto niste došli? Ana, to je bilo prije mjesec dana. Moraš to preboljeti. Mjesec dana, tata, mjesec dana. Otkako sam se udala i nitko od vas nije bio tamo. Ali prije 2 mjeseca svi ste letjeli 15 saveznih država za otkrivanje spola. Sjećate li se? To je bilo drugačije. Zašto? Zašto je bilo drugačije? Jer je Marija tvoja sestra i ona ima djecu. Ti ne razumiješ što to znači. Razumijem, tata. Razumijem savršeno. Razumijem da nikada nisam bila prioritet. Razumijem da sam uvijek bila opcija broj 2. Razumijem da ste vi svi tu jedni za druge, osim za mene. To nije istina. Jest, tata. I više neću biti ta koja čeka. Više neću biti nevidljiva. Ispustila sam slušalicu. Ruke su mi drhtale. Marko me zagrlio, čvrsto, i nisam se odupirala. Ovo je bilo najteže što sam ikada napravila. Ali bilo je ispravno. Sljedeće jutro probudila sam se sa 63 nove poruke. Ovaj put nisu bile samo od obitelji. Bile su od prijateljica moje majke, od kolega moga oca, od ljudi koje nisam vidjela godinama. Svi su imali mišljenje. Svi su znali što bi ja trebala učiniti. Otvorila sam jednu poruku od majčine prijateljice, gospođe Anić. Anu, tvoja majka je u suzama. Ne mogu vjerovati da joj to radiš. Ona te voli. Svi vas vole. Ali ti si okrenula leđa obitelji. To nije u redu. Moraš se ispričati. Ispričati. Ja. Za što? Zatvorila sam poruku i otvorila drugu. Od mog starog profesora iz srednje škole, gospodina Jurića. Ana, čuo sam što se dogodilo. Žao mi je, ali moram reći da si pogriješila. Obitelj je najvažnija stvar na svijetu. Ne smijemo ih odbaciti zbog ponosa. Ponosa. To nije bio ponos. To je bila samo poštovanje. Ali oni to nisu razumjeli. Nikada neće. U podne nazvala me Marija. Ovaj put sam odgovorila. Što? Ana, molim te. Razgovarajmo. Molim te. Njen glas je bio umoran, ranjiv i na trenutak, samo trenutak, osjećala sam kako srce popušta. Mariji, čestitam na rođenju djece. Nadam se da su svi zdravi. Jesu. Hvala. Ali Ana, moram te pitati nešto. Zašto? Zašto mi to radiš?
Duboko sam udahnula. Zato što me nisi zvala na vjenčanje. Zato što nitko od vas nije došao. Zato što mi trebate samo kada vam nešto treba. Zato što sam umorna biti nevidljiva. Nisam te zvala jer sam mislila da bi ti razumjela. Trudna sam, Ana. To je teško. Nisam mogla putovati. Ali si mogla letjeti u New Jersey za otkrivanje spola. To je bilo prije nego što sam toliko napredovala u trudnoći. Mariji, to je bilo 2 tjedna prije mog vjenčanja. 2 tjedna. Tišina. Ana, žao mi je. U redu? Žao mi je. Ali ne možeš mi to sada prebacivati. Imam 2 novorođenčadi. Treba mi pomoć. Zatražila si pomoć od pogrešne osobe. Ispustila sam slušalicu. Plakala sam. Konačno sam plakala. Jer koliko god bila ljuta, koliko god bila povrijeđena, to je još uvijek bila moja sestra. I boljelo je. Marko me držao dok sam plakala i nije govorio. Samo je bio tamo. I bilo je dovoljno. Sljedećih nekoliko dana poruke su postale agresivnije, optužbe oštrije. Obitelj je bila bijesna, jer nisam popustila. Otac mi je poslao poruku. Ne znam tko si više postala, ali ovo nije osoba koju smo odgojili. Sramotiš nas. Mama je poslala. Ana, moraš se vratiti. Moraš biti dio obitelji. Ne možeš samo otići. Ali ja nisam otišla. Oni su otišli. Prije mnogo godina. Samo to nisam vidjela. U petak, 6 dana nakon što je Marija rodila, nazvala me tetka Lucija. Anu, moraš znati da cijela obitelj priča o tebi. Svi misle da si pogriješila. Moraš se ispričati. Ispričati. Za što? Zato što si okrenula leđa sestri kada je trebala pomoć. Tetka Lucija, je li itko od vas došao na moje vjenčanje? Tišina. Anu, to nije isto. Zašto nije isto? Jer vjenčanje je samo 1 dan. Ali Marija ima djecu. To je zauvijek. 1 dan. Moje vjenčanje je bilo samo 1 dan. I nitko nije došao. Spustila sam slušalicu i osjećala kako bijes raste. Ali ovaj put nisam plakala. Ovaj put bila sam sigurna. I znala sam što moram učiniti. Subota ujutro, 8. dan nakon što je Marija rodila, probudila sam se uz miris svježe kave. Marko je bio u kuhinji. Pravio doručak. Bila je tiha, mirna subota. Ili je barem trebala biti. Telefon je zazvonio u 8:15. Mama. Nisam odgovorila. 2 minuta kasnije, ponovno. Ovaj put sam se odlučila, odgovorila sam. Mama, molim te, prestani zvati. Ana, moram s tobom razgovarati. Ovo je otišlo predaleko. Složila sam se, otišlo je predaleko. Prije mnogo godina. Ne razumijem te, Ana. Što se dogodilo? Zašto si tako ljuta? Duboko sam udahnula i zatvorila oči. Mama, koliko puta sam bila kod tebe dok si imala teške dane? Koliko puta sam ti pomagala kada ti je bilo teško? Tišina. Mnogo puta, Ana. I bila sam ti zahvalna. A koliko puta si ti bila uz mene kada sam ja trebala nekoga? To nije fer pitanje. Nije? Zašto nije? Jer ti nikada nisi tražila pomoć. Ti si uvijek bila jaka. Nisam bila jaka. Mama. Bila sam tiha. To nije isto. Čula sam kako uzdahne na drugoj strani linije. Ana, razumijem da si povrijeđena zbog vjenčanja, ali moraš razumjeti da smo imali razloge. Tvoj otac nije mogao putovati. Ivan je imao posla. Marija je bila trudna. Nije bilo zlonamjerno. Mama, svi ste letjeli 15 saveznih država za otkrivanje spola. 15. A moje vjenčanje je bilo 2 sata vožnje. To je bilo drugačije. Ana, prestani to govoriti. Prestani mi govoriti da je bilo drugačije. Nije bilo. Vi ste odabrali. Odabrali ste Mariju. Kao što uvijek birate Mariju. To nije istina. Jest, mama. I oboje to znamo. Spustila sam slušalicu i bacila telefon na kauč. Ruke su mi drhtale. Srce je tuklo kao ludo. Marko je ušao u dnevnu sobu, držeći šalicu kave. Možda bi bilo dobro isključiti telefon na dan ili 2. Možda bi bilo dobro promijeniti broj. On se nasmiješio, ali vidio je bol u mojim očima. Želiš li otići negdje? Samo nas 2. Pobjeći na dan ili 2. Kimnula sam. Da, želim. I tako smo otišli. Otišli smo u planine, 1,5 sata vožnje od kuće, u malu kolibu koju je Marko unajmio prije nekoliko tjedana za nas. Bila je mirna, okružena borovom šumom, s pogledom na dolinu. Bilo je hladno, ali lijepo. I tamo, daleko od telefona, daleko od poruka, daleko od obitelji,
Konačno sam mogla disati. Prvu večer smo sjedili na terasi, pokriveni dekama, gledajući zvijezde. Marko me držao i ništa nije govorio. Nije morao. Ali u nedjelju ujutro, kada smo se vratili kući, sve se promijenilo. Na vratima kuće bila je moja mama. Stajala je tamo, sama, s torbom u ruci, bljeđeg lica, umornih očiju. Kada me vidjela, pokušala se nasmiješiti. Ana, Marko me pogledao. Želiš li da odem unutra? Odmahnula sam glavom. Ne, ostani. Izašla sam iz auta i prišla mami. Mama, što radiš ovdje? Morala sam doći. Morala sam razgovarati s tobom. Mogla si nazvati. Ana, molim te, daj mi 5 minuta. Samo 5 minuta. Pogledala sam Marka. On je kimnuo. Otključala sam vrata i ušli smo unutra. Mama je sjedila na kauču, nervozno držeći torbu. Nisam sjedila. Stajala sam ruke prekrižene, čekajući. Ana, žao mi je. Te 2 riječi. Kako sam dugo čekala te 2 riječi. Žao mi je što nismo došli na vjenčanje. Žao mi je što smo te povrijedili. Žao mi je što nisi osjećala da si važna. Ali, što? Uvijek postoji ali. Mama, reci mi. Ona je spustila pogled. Ali moraš razumjeti da Marija ima djecu. Ona treba pomoć. I mi smo obitelj. Moraš joj oprostiti. Tamo smo. Tamo smo opet. Mama, nisam ljuta na Mariju što ima djecu. Ljuta sam što me nikada niste stavili na prvo mjesto. Nijednom. To nije istina. Ana, jest. I ti to znaš. Ona je ustala, pokušavajući doći bliže, ali zaustavila sam je rukom. Mama, cijeli sam život bila nevidljiva za vas. Uvijek sam bila tu kada ste me trebali, ali kada sam ja trebala vas, niste bili tu. I sada kada sam konačno rekla ne, vi ste ljuti. Ne zato što sam povrijeđena, nego zato što više nisam korisna. Ana, to nije fer. Nije. Onda mi reci, mama, kada si zadnji put pitala kako sam, kada si zadnji put pitala trebam li nešto, kada si zadnji put bila tu za mene, a da ti ja nisam zatražila. Tišina. Duboka, teška tišina. Ja, Ana, nisam znala da se tako osjećaš. Nisam ti nikada rekla jer nisam htjela biti teret, ali više ne mogu tako živjeti. Ona je pokušala doći bliže, ruke ispružene. Ana, molim te, nemoj nas odbaciti, molim te. Možemo popraviti ovo. Zaustavila sam se i pogledala je pravo u oči. Mama, nisam ja vas odbacila. Vi ste mene odbacili prije mnogo godina. Samo to niste primijetili. I tada je zaplakala. Plakala je tiho, pokrivši lice rukama, ramena joj se trakala. I na trenutak, samo trenutak, osjećala sam kako srce popušta. Ali onda sam se sjetila. Sjetila sam se svih godina kada sam ja plakala sama. Svih trenutaka kada sam trebala nekoga i nitko nije bio tu. Svih puta kada sam zvala i nitko nije odgovorio. I znala sam da, koliko god boljelo, ovo je bio jedini način. Mama, mislim da bi bilo najbolje da odeš. Ona me pogledala, lice mokro od suza. Ana, molim te, nemoj me tjerati. Ne tjeram te, mama, ali ne mogu više razgovarati o ovome. Ne sada. Ona je polako ustala, uzela torbu i krenula prema vratima. Ali prije nego što je izašla, okrenula se. Ana, bez obzira što misliš, volimo te. Uvijek smo te voljeli. I izašla je. Zatvorila sam vrata iza nje i naslonila se na njih. Srce mi je tuklo kao ludo. Marko je došao i zagrlio me. Jesi li dobro? Ne, ali bit ću. I tada je telefon zazvonio. Ovaj put je bio Ivan. Odgovorila sam. Ana, što si učinila mami? Plače i neće prestati. Što si joj rekla? Rekla sam joj istinu. Istinu. Ana, mama te voli. Sva vas voli. Zašto joj to radiš? Ivane, jeste li vi i vaša obitelj došli na moje vjenčanje? Tišina. Što to ima veze s ovim? Sve. Odgovori mi. Ana, znao sam da nećeš prestati s time. Nisam mogao doći, imao sam posla. Imao si posla? U subotu? Da. Imao sam važan sastanak. U subotu? Da. Laž. I oboje to znamo. Ana, dosta. Prestani se ponašati kao dijete. Mama te treba. Marija te treba. Svi te trebamo. Ali ti si sebična i razmažena. Sebična. Razmažena. Riječi koje sam čula cijeli život. Ivane, nisam sebična zato što više ne želim biti nevidljiva. Nisam razmažena zato što želim biti važna.
I nisam dijete zato što konačno govorim istinu. Ispustila sam slušalicu. Sljedećih nekoliko sati telefon nije prestajao. Pozivi, poruke, glasovne poruke. Svi su bili bijesni. Svi su imali mišljenje. Tetka Lucija mi je poslala poruku. Ana, mama je u suzama zbog tebe. Kako se usuđuješ tako joj razgovarati? Ona te voli više nego bilo što na svijetu. A ti si joj slomila srce. Bratić Marko mi je poslao. Ana, ne znam što ti se dogodilo, ali ovo nije ti. Ovo nije osoba koju poznajemo. Moraš se ispričati. Čak i prijateljica moje majke, gospođa Perić, mi je poslala poruku. Anu, tvoja majka mi je ispričala što se dogodilo. Razočarana sam u tebe. Odgojena si bolje od toga. Svaka poruka je bila još jedan nož. Još jedna opaska. Još jedna osoba koja me je osuđivala bez da je znala cijelu priču. Ali bilo je i drugih poruka. Moja najbolja prijateljica iz srednje škole, Petra, mi je poslala. Ana, čula sam što se dogodilo. Samo želim da znaš da te podržavam. Znam kako je bilo s tvojom obitelji. Drži se. Zaslužuješ bolje. Moja kolegica s posla, sestra Ivana, mi je poslala. Ana, ako trebaš razgovarati, tu sam. Znam da nije lako, ali ponosna sam na tebe što stojiš uz sebe. I te poruke, te male poruke podrške, držale su me na nogama. U ponedjeljak ujutro, 8. dan nakon što sam rekla ne, dogodilo se nešto što nisam očekivala. Dobila sam poziv od Marije, ali ovaj put nije bila ljuta, nije bila očajna. Bila je mirna. Odgovorila sam. Marija? Ana? Mogu li doći k tebi? Zašto? Molim te. Samo nas dvoje. Bez mame. Bez tate. Samo ti i ja. Zastala sam. U redu? Dođi. 2 sata kasnije, Marija je bila na mojim vratima. Držala je bebe u dvostrukim kolicima, umorna, blijedog lica, ali prisutna. Ušla je unutra i sjedila na kauč. Nije ništa rekla nekoliko minuta. Samo je gledala bebe, nježno njihajući kolica. Onda je progovorila. Ana, dolazim se ispričati. Pogledala sam je, iznenađena. Ne zato što me mama ili tata natjerali. Ne zato što mislim da sam u pravu, a ti u krivu. Nego zato što sam konačno razumjela. Što si razumjela? Ona je podigla pogled, oči pune suza. Razumjela sam da nikada nisam bila dobra sestra tebi. Nikada nisam bila tu. Nikada nisam pitala. Nikada nisam marila. Šutjela sam. I žao mi je, Ana, iskreno mi je žao. Ne zato što nisi došla čuvati Emiliju, nego zato što sam cijeli život uzimala tebe zdravo za gotovo. Suze su mi počele teći niz lice. Marija, zašto niste došli na vjenčanje? Ona je spustila pogled, jer sam mislila da neće biti važno. Mislila sam da ćeš razumjeti. Mislila sam da ti nikada ništa ne treba. Uvijek si bila jaka. Nisam bila jaka, Marija. Bila sam sama. I tada je ona zaplakala. Plakala je glasno, ruke pokrivši lice, ramena joj se trockala. I sjela sam pokraj nje i zagrila sam je, jer koliko god bila ljuta, koliko god bila povrijeđena, to je bila moja sestra. I možda, samo možda, mogla je postati bolja. Sjedile smo na kauču, Marija i ja, dugo vremena. Bebe su spavale mirno u kolicima, a mi smo šutjele. Bilo je čudno. Nakon toliko godina distans, nakon toliko boli, našle smo se u trenutku koji je bio i neugodan i potreban. Marija je konačno progovorila, brišući suze s lica. Ana, znam da isprika nije dovoljna. Znam da sam te povrijedila ne samo ovaj mjesec, nego cijeli život. I ne očekujem da mi odmah oprostiš. Pogledala sam je, vidjela umor u njezinim očima, iskrenost u glasu. Zašto si došla danas, Marija? Zašto baš sada? Ona je duboko udahnula. Jer sam sinoć razgovarala s mamom. Ispričala mi je što si joj rekla. I shvatila sam da si bila u pravu. Za sve. Šutjela sam. Cijeli sam život mislila da sam bila dobra kći, dobra sestra, dobra osoba. Ali nisam bila. Bila sam sebična. Bila sam slijepa. I nikada nisam vidjela koliko si ti žrtvovala za nas. Ana, sjećaš li se kada si mi bila djevojka za čuvanje djece prije 1 godinu dana? Kada sam trebala tjedan dana pomoći, jer sam imala problema s trudnoćom. Kimnula sam. Uzela si cijeli tjedan slobodnih dana s posla. Došla si živjeti kod mene. Brinula si se o Emiliji kao da je tvoja.
I nisam ti nikada rekla hvala. Nisam ti nikada ponudila ništa za uzvrat. Samo sam očekivala da ćeš biti tu, kao što smo svi uvijek očekivali. Ona je kimnula, suze ponovno teku. I onda, kada si se udavala, nisam došla. Rekla sam sebi da ne mogu putovati jer sam trudna. Ali istina je da nisam željela napraviti napor. Mislila sam da nećeš primijetiti ili da nećeš mariti, jer ti nikada nisi tražila ništa. Ali nisam tražila jer sam znala da neću dobiti, Marija. Znam. I to me ubija. Ona je pokušala doći bliže, ali zaustavila se. Ana, mogu li te pitati nešto? Što? Možemo li pokušati ispočetka? Molim te. Znam da ne zaslužujem drugu priliku, ali molim te, želim biti bolja sestra. Želim biti tu za tebe. Kao što si ti uvijek bila tu za mene. Pogledala sam je dugo. Dio mene je htio reći ne. Dio mene je htio zatvoriti vrata i nikada je više ne vidjeti. Jer bilo je lakše. Bilo je sigurnije. Ali drugi dio mene, onaj dio koji je još uvijek volio svoju sestru unatoč svemu, htio je vjerovati. Marija, ako ćemo pokušati ispočetka, moram znati da si iskrena. Ne mogu više biti ta koja daje sve i ne dobiva ništa za uzvrat. Razumijem. I obećavam ti, Ana, ovaj put će biti drugačije. Duboko sam udahnula. U redu. Pokušajmo. Ona se nasmijala kroz suze i zagrlila me. I zagrlila sam je nazad. Bilo je čudno. Bilo je krhko. Ali bilo je nešto. Sljedećih sat vremena razgovarale smo. Iskreno. Bez ljutnje. Bez obrane. Marija mi je ispričala kako se osjećala odrastajući. Kako je uvijek osjećala pritisak biti savršena kačiji, savršena majka, savršena osoba. Kako nikada nije imala vremena razmišljati o drugima, jer je bila toliko zaokupljena vlastitim životom. A ja sam joj ispričala kako sam se osjećala nevidljivo. Kako sam uvijek bila ta koja rješava probleme, ali nikada ta čiji problemi su bili važni. Kako sam cijeli život čekala da netko primijeti, ali nitko nikada nije. I prvi put razumjele smo jedna drugu. Ali prije nego što je Marija otišla, rekla mi je nešto što me zabrinulo. Ana, moram te upozoriti. Mama i tata su jako ljuti, posebno tata. Planiraju doći ovdje. Kada? Ne znam, ali uskoro. I neće biti mirni. Zahvalila sam joj na upozorenju i ispraćala je do vrata. Kada je otišla, sjela sam na kauč i pokušala se pripremiti za ono što dolazi. Ali nisam mogla. Jer kako se možeš pripremiti za rad s vlastitom obitelji? 2 dana kasnije, u srijedu navečer, tata i mama su došli. Nisam ih pozvala. Nisu najavili dolazak. Samo su kucali na vrata u 8 navečer, ljuti i odlučni. Marko mi je dao pogled koji je govorio trebam li ih pustiti unutra. Kimnula sam. Pustimo ih. Otvorila sam vrata. Tata je stajao tamo, visok, krut, lice crveno od bijesa. Mama je bila iza njega, bljeđa, tiša, ali jednako odlučna. Ana, moramo razgovarati. Odmah. Ušli su bez poziva, sjeli u dnevnu sobu kao da je to njihova kuća. Marko je stajao pokraj mene, ruka na mom ramenu. Tata je progovorio, prvi, Ana, ovo ludilo mora prestati. Razumijem da si povrijeđena zbog vjenčanja, ali ovo je otišlo predaleko. Majka je u suzama, sestra je u stresu, cijela obitelj je u kaosu. I sve zbog tebe. Sve zbog mene? Da, sve zbog tvog ponašanja, zbog tvoje sebičnosti. Osjećala sam kako mi bijes raste, ali pokušala sam ostati mirna. Tata, nisam sebična zato što konačno govorim istinu. Istinu. Kakvu istinu? Da si bolja od nas. Da smo mi loši roditelji? Nisam to rekla. Ali to misliš. Vidim to na tvom licu. Misliš da smo te zanemarivali. Misliš da nismo marili. Jeste li? Što? Jeste li marili, tata? Kada ste zadnji put pitali kako sam. Kada ste zadnji put bili tu za mene, bez da sam morala tražiti. Tišina. Duboka, teška tišina. Onda je mama progovorila, tihim glasom. Ana, uvijek smo marili. Uvijek smo te voljeli. Volili ste me, mama, ali niste me vidjeli. To nije istina. Tata je uzviknuo. Jest, tata. I oboje to znate. Znate da nikada nisam bila prioritet. Znate da sam uvijek bila opcija broj 2. Ti si naša kači. Naravno da si bila prioritet. Onda zašto niste došli na moje vjenčanje? Tišina. Gledala sam ih oboje,
čekajući odgovor, ali nije bilo odgovora, jer nije bilo dobre opravdanja. Tata je konačno progovorio, glasom tiše, ali još uvijek tvrdim. Ana, znali smo da ćeš se udati, bez obzira jesmo li bili tamo ili ne. Ali Marija je trebala pomoć. Ona ima djecu. To je drugačije. Drugačije. Ta riječ opet. Tata, koliko puta moram čuti da je to drugačije prije nego što shvatite? Nije bilo drugačije. Vi ste odabrali. Odabrali ste Mariju. Kao što uvijek birate Mariju. To nije fer. Zašto nije? Zašto nije fer reći istinu? Mama je ustala, pokušavajući doći bliže. Ana, molim te, možemo li razgovarati kao obitelj? Bez ljutnje, bez optužbi, zastala sam. U redu, mama, razgovarajmo. Ali hoću iskrenost, kompletnu iskrenost. Ona je kimnula i sjela nazad. Ana, nisam znala da se tako osjećaš. Iskreno nisam. Mislila sam da si sretna, mislila sam da si dobro. Nisam bila mama, nisam bila dugo vremena. Tata je uzdahnuo, lice mu je omekšalo samo malo. Ana, ako smo te povrijedili, žao nam je. Ali ne možeš nas tako kazniti. Ne možeš odbijati pomoć. Obitelji samo zato što si ljuta. Ne odbijam pomoć obitelji, zato što sam ljuta. Tata. Odbijam zato što moram naučiti kako postaviti granice. Jer cijeli sam život davala sve što imam. I sada sam prazna. Mama je zaplakala tiho. Ana, molim te. Nemoj nas odbaciti. Molim te. Možemo biti bolji. Možemo pokušati. Pogledala sam je. Vidjela bol u njezinim očima. I dio mene je htio popustiti. Dio mene je htio reći da je sve u redu. Da mogu pokušati ispočetka. Ali drugi dio, jači dio, znao je istinu. Znao je da, osim ako se nešto stvarno ne promijeni, ovo će se ponoviti. I opet. I opet. Mama, tata, volim vas. Ali ne mogu više živjeti ovako. Ne mogu biti nevidljiva. Ne mogu biti ta koja uvijek daje i nikada ne prima. Tata je ustao, lice ponovno crveno. Znači što? Odsjecaš nas iz svog života? Ne odsjecam vas. Ali postavljam granice. I ako ne možete poštovati to, i onda ne mogu imati odnos s vama. To je suludost. Je li suludo tražiti da budem važna? Je li suludo tražiti da budem viđena? Mama je ustala i stavila ruku na tatino rame. Dušo, možda bi trebali otići. Dati joj malo vremena. Vrijeme? Ona ne treba vrijeme. Ona treba malo razuma. Tata, molim te. Odi. On me je gledao dugo. Bijes i bol se borili na njegovom licu. Onda je okrenuo se i izašao iz kuće, trzajući vrata za sobom. Mama je ostala trenutak dulje. Ana, molim te, razmisli o ovome. Molim te, ne želim te izgubiti. Neću biti izgubljena, mama, ali moram biti viđena. Ona je kimnula, suze u očima, i izašla. Zatvorila sam vrata i naslonila se na njih. Srce mi je tuklo kao ludo. Marko me zagrlio. To je bilo teško, znam, ali bilo je potrebno. I tu smo stajali, u tišini, dok se svijet oko nas rušio. Ali ovaj put nisam bila sama. Sljedećih nekoliko dana telefon je bio tih, previše tih. Nitko nije zvao, nitko nije slao poruke. Bilo je kao da je obitelj odlučila prekinuti kontakt. I na čudan način bilo je olakšanje, ali također je bilo tužno. Jer koliko god bila ljuta, koliko god bila povrijeđena, to je još uvijek bila moja obitelj. I nedostajali su mi. Ali znala sam da se moram držati svojih granica, jer to je bio jedini način da se spasim. U petak ujutro, 11 dana nakon što sam rekla ne, Marija me nazvala. Ana, mogu li doći na kavu? Naravno. Pola sata kasnije, Marija je bila na mojim vratima, ovaj put bez beba, sama. Ušla je i sjela, vidno nervozna. Ana, moram ti nešto reći. Što je? Razgovarala sam s mamom i tatom. Pokušala sam im objasniti tvoju stranu, ali oni ne slušaju. Posebno tata. On je jako ljut. Znam. Ali mama počinje razumjeti. Polako, ali počinje. To je dobro. Ana, znam da ovo pitanje možda nije fer, ali moram te pitati. Što će se dogoditi s nama? S obitelji? Hoćeš li ikada oprostiti? Zastala sam. Marija, nisam sigurna. Iskreno nisam, jer oprost nije nešto što mogu dati samo zato što me netko pita. Mora biti zaslužen. Razumijem. I radit ću na tome. Obećavam. Zahvalila sam joj i ispratila je.
I dok sam gledala kako odlazi, shvatila sam nešto važno. Shvatila sam da, bez obzira što se dogodi s ostatkom obitelji, Marija i ja možemo možda imati priliku, malu, krhku, ali priliku. I to je bilo nešto. Ali ostatak obitelji nisam bila sigurna, jer promjena je teška. I ljudi rijetko žele promijeniti se, posebno kada misle da su u pravu. Prošlo je 14 dana otkako sam rekla ne. 14 dugih, tihih, čudnih dana. Telefon je bio miran, previše miran. Obitelj je prestala zvati, prestala slati poruke. Bilo je kao da sam nestala iz njihovih života, a oni iz mojih. I na neki čudan način osjećala sam se slobodno, ali također i tužno, jer sloboda ima cijenu i ta cijena je bila samoća. Sjedila sam u dnevnoj sobi u subotu ujutro, 24. svibnja, šalica kave u ruci, gledajući kroz prozor. Marko je bio u kuhinji, spremao doručak. Mogla sam čuti zvuk jaja na tavi, miris svježe kave. Normalan dan, miran dan, ali negdje duboko. Osjećala sam prazninu. Telefon je zazvonio. Bio je broj koji nisam prepoznala. Lokalni broj, ali nepoznat. Odgovorila sam. Halo, Ana Kovač? Da, to sam ja. Ovdje je doktorica Nikolić iz bolnice Sveti Josip. Zovem vas zbog vaše majke, gospođe Kovač. Ona je primljena sinoć. Imala je težak napad astme. Srce mi je stalo. Što? Je li dobro? Stabilna je sada, ali bila je ozbiljna situacija. Htjeli bismo da dođete čim prije. Dolazim. Spustila sam slušalicu, ruke su mi drhtale. Marko je ušao u sobu. Što je bilo? Mama je u bolnici. 15 minuta kasnije bili smo u autu. Vozili prema bolnici. Nisam mogla prestati razmišljati. Nisam mogla prestati osjećati grč u želucu. Koliko god bila ljuta, koliko god bila povrijeđena, to je bila moja mama. I bojala sam je izgubiti. Stigli smo u bolnicu u 9:15. Doktorica Nikolić nas je čekala na ulazu. Gospođo Kovač, vaša majka je na 2. katu, soba 209. Možete ići. Hvala. Trčala sam stepenicama. Srce mi je tuklo kao ludo. Marko je bio iza mene, brz, prisutan. Došli smo do sobe 209. Vrata su bila poluotvorena. Ušla sam. Mama je ležala na krevetu, bljeđa nego što sam je ikada vidjela, sa maskom za kisik na licu. Tata je sjedio pokraj nje, držeći njezinu ruku, lice umorno, oči crvene. Kada me vidio, Ponča ustao je. Ana ča tata. Prišla sam krevetu i pogledala mamu. Oči su joj bile zatvorene, ali disala je. Lagano, stabilno. Što se dogodilo? Tata je uzdahnuo. Imala je napad astme sinoć. Bio je težak. Nisam mogao joj pomoći dovoljno brzo. Hitna pomoć je stigla na vrijeme, hvala Bogu. Pogledala sam mamu, osjećajući kako mi suze pritišću oči. Hoće li biti dobro? Doktori kažu da hoće, ali treba će joj vremena za oporavak. Sjela sam na stolicu s druge strane kreveta i uzela maminu ruku. Bila je hladna, ali prisutna. I u tom trenutku ništa drugo nije bilo važno. Ni ljutnja, ni bol, ni granice. Samo mama. Sat vremena kasnije, mama je otvorila oči. Vidjela me je i pokušala se nasmiješiti ispod maske. Ana, mama, ne govori, odmori se. Ona je odmahnula glavom pokušavajući skinuti masku. Tata ju je nježno zaustavio. Dušo, ostavi masku. Trebat će ti još. Ali ona je bila uporna. Skinula je masku samo na trenutak. Ana, oprosti mi. Mama, molim te. Ne sada. Ne, Ana. Moram ti reći. Suze su joj tekle niz lice. Bila sam tako slijepa, toliko godina. I tek sada, kada sam mislila da možda neću imati više vremena, shvatila sam koliko sam bila u krivu. Mama, molim te, nemoj tako govoriti. Ali moram, Ana, moram ti reći koliko mi je žao. Koliko sam te zapostavila. Koliko te nisam vidjela. I tada sam zaplakala. Plakala sam glasno, ne pokušavajući sakriti bol. Godine sakupljene boli koja je konačno izašla van. Tata je došao i stavio ruku na moje rame. Ana, i meni je žao. Za sve. Za vjenčanje. Za sve godine. Za sve trenutke kada nismo bili tu. Pogledala sam ga. Vidjela suze u njegovim očima. I shvatila sam nešto. Shvatila sam da nisu bili savršeni. Nisu bili loši ljudi.
Samo su bili ljudski, nesavršeni, slijepi, kao što smo svi. Sljedećih nekoliko sati ostala sam s mamom. Razgovarale smo, polako, tiho. Ispričala mi je kako se osjećala posljednjih tjedana, koliko je bila zabrinuta, koliko je plakala, i ispričala sam joj kako sam se osjećala cijeli život, kako sam bila nevidljiva, kako sam čekala da netko primijeti. I prvi put slušala je, stvarno slušala. Kada je tata otišao po kavu, mama me uhvatila za ruku. Ana, znam da isprika nije dovoljna. Znam da ću morati pokazati promjenu, ne samo govoriti o njoj. Ali molim te, daj mi priliku. Molim te. Pogledala sam je dugo. Mama, dat ću ti priliku. Ali moraš razumjeti da će ovo trebati vremena. Morat ćeš poštovati moje granice. Morat ćeš me vidjeti. Hoću, Ana. Obećavam. I vidjela sam u njezinim očima da je mislila ozbiljno. Možda neće biti savršena. Možda će pogriješiti opet. Ali pokušavat će. I to je bilo dovoljno za početak. 3 dana kasnije mama je izašla iz bolnice. Tata ju je odveo kući i ja sam došla pomoći. Nije tražila. Ponudila sam. I ovaj put bilo je drugačije. Ovaj put oni su pitali prije nego što su tražili. Ovaj put oni su slušali prije nego što su govorili. Marija je također došla, s bebama. I zajedno smo bile tamo, kao obitelj. Nesavršena, slomljena, ali prisutna. Ivan je došao sljedeći dan. Nije govorio puno. Samo je sjeo pokraj mame i držao je za ruku. I kada me vidio, duboko je uzdahnuo. Ana, oprosti mi. Bio sam grozna braća. Bio sam slijep. I žao mi je. Zahvalila sam mu i zagrlila ga. Jer ponekad oprosti ne znači zaboraviti. Znači pustiti. I konačno sam bila spremna pustiti. Tjedan dana kasnije, obitelj je organizirala obiteljsku večeru. Kod kuće kod mame i tate. Ništa veliko. Ništa fancy. Samo nas. Sjeli smo za stol. Svi zajedno. Prvi put nakon mjeseci. I bilo je lijepo. Nije bilo savršeno. Bilo je neugodnih trenutaka. Bilo je šutnje koja je bila malo preteška. Ali također je bilo smijeha. I razgovora. I prisustva. I to je bilo dovoljno. Tijekom večere, tata je ustao i podigao čašu. Želim napraviti zdravicu. Za Anu. Koja nas je naučila važnu lekciju. Naučila nas je da obitelj nije samo krv. Obitelj je također poštovanje. I prisutnost. I trud. Svi su podigli čaše. Ana, hvala ti što si bila dovoljno hrabra stati uz sebe. Hvala ti što si nam dala priliku biti bolji. I zaplakala sam. Ali ovaj put, bile su to suze iscijeljenja. Mjesec dana kasnije, Marija me nazvala. Ana, imam pitanje. Što? Sljedeći vikend planiram malu zabavu za bebe. Ništa veliko. Samo obitelj i bliski prijatelji. Hoćeš li doći? Zastala sam. Hoću li biti samo dodatan broj? Ili stvarno želiš da budem tamo? Ona se nasmijala. Stvarno te želim tamo, Ana. I želim da znaš koliko si važna. Tebi i Marku. Kimnula sam, iako me nije mogla vidjeti. Doći ćemo. I otišli smo. I bilo je lijepo. Bilo je stvarno. Bilo je obitelj. Ne savršena obitelj, ali obitelj koja pokušava. I to je bilo više nego što sam ikada imala. Sjela sam na kauč kod kuće te večeri, umorna ali sretna. Marko je sjeo pokraj mene. Kako se osjećaš? Dobro. Stvarno dobro. Ponosan sam na tebe. Zahvalila sam mu i naslonila glavu na njegovo rame. Marko, hvala ti što si bio uz mene kroz sve ovo. Hvala ti što si mi dao snagu stati uz sebe. Uvijek, Ana, uvijek. I sjedili smo tamo, u tišini, gledajući kroz prozor. I shvatila sam nešto važno. Shvatila sam da ponekad stati u sebe ne znači biti sebična. Znači biti hrabra. Znači znati svoju vrijednost. I zahtijevati da drugi to također znaju. I naučila sam da obitelj može biti slomljena i još uvijek biti vrijedna spašavanja. Ali samo ako svi pokušavaju. 3 mjeseca kasnije, mama me nazvala. Ana, želim te pitati nešto. Naravno, mama, Marko i ti planirate li imati djecu? Možda, mama, još nismo sigurni. Pa, ako odlučite, želim da znaš da ću biti tu. Ne samo kada mi to odgovara, nego uvijek kada te trebam i uvijek kada me trebaš. Zahvalila sam. Joj, glas mi se slomio. Jer to je bilo sve što sam ikada željela čuti. I dok sam stajala tamo, telefon u ruci, shvatila sam nešto još važnije.
Shvatila sam da nisam bila nevidljiva. Nikada nisam bila. Samo sam se okružila ljudima koji nisu znali gledati. Ali sada, konačno, naučili su. I ja sam naučila nešto također. Naučila sam da moja vrijednost ne ovisi o tome koliko dajem. Ovisi o tome koliko sebe poštujem i konačno, nakon 35 godina, naučila sam poštovati sebe. I bilo je oslobađajuće. Bilo je lijepo. Bilo je ja. 6 mjeseci kasnije, Marija i ja sjedile smo u kafiću. Samo nas dvije, kao što smo to činile svaki tjedan otkako se mama oporavila. Postalo je naš ritual. Naš način održavanja veze. I ovaj put bila je prava veza. Ana, mogu li te pitati nešto? Naravno. Jesi li sretna? Stvarno sretna. Pogledala sam je i nasmiješila se. Jesam, Marija, stvarno jesam. Dobro, jer zaslužuješ biti. I zagrlio smo se. Jer ponekad najbolje stvari dolaze iz najtežih trenutaka. Ponekad moraš se slomiti da bi se ponovno izgradio. I ponekad moraš reći ne da bi konačno čuo da. I ja sam konačno rekla ne. I moj život se promijenio zauvijek. Danas, 5 godina kasnije, gledam unazad na taj trenutak kada sam rekla ne. Trenutak kada sam postavila granice. Trenutak kada sam stala uz sebe i ne žalim ništa. Jer taj trenutak me naučio važnu lekciju. Naučio me da ljubav nije samo davanje. Ljubav je također primanje. I da obitelj nije samo krv. Obitelj je trud. I moja obitelj, koliko god nesavršena, sada se trudi. I to je sve što mogu tražiti. Mama me naziva svaki tjedan. Ne zato što nešto treba, nego zato što želi znati kako sam. Tata dolazi na ručak svaki mjesec. I pita me o mom životu. I sluša. Marija i ja smo najbolje prijateljice. Ne zato što moramo biti, nego zato što želimo biti. I Ivan je polako učio. Polako se mijenjao. Nije savršeno. Daleko od toga. Ali je stvarno. I to je dovoljno. Jer naučila sam da savršenstvo nije cilj. Cilj je autentičnost. Cilj je poštovanje. Cilj je viđenje. I konačno, nakon cijelog života nevidljivosti, konačno sam viđena. I to je najljepši osjećaj na svijetu. Ana Kovač, 38 godina, 5 godina nakon što je rekla ne i naučila stati uz sebe. Ovo je bila priča o Ani Kovač, ženi koja je naučila da njezina vrijednost nije u tome koliko daje, nego u tome koliko sebe poštuje. Priča o obitelji koja je bila slomljena, ali naučila pokušati. Priča o granicama, iscjeljenju i snazi reći ne. I priča o tome da ponekad najhrabrija stvar koju možemo učiniti je stati uz sebe. Čak i kada cijeli svijet govori drugačije. Hvala i što ste slušali ovu priču.